Osim kao prehrambena namirnica, mlijeko se može koristiti i u vrtu kao sredstvo za zaštitu i gnojidbu različitih vrsta biljaka. Ne samo da poboljšava imunitet biljaka, mlijeko, zahvaljujući hranjivim tvarima koje se nalaze u njemu, biljkama je omogućen optimalan rast i zaštita. Dobrodošli na kanal Okusi prirode. U nastavku pogledajte zašto se to sve mlijeko upotrebljava i na koje načine ga možemo upotrijebiti. Mlijeko se u vrtu može upotrebljavati kao gnojivo, kao prirodni insekticid i kao preventivna zaštita biljaka od plamenjače i pepelnice. Kao gnojivo, mlijeko se može koristiti zbog toga što sadrži određenu količinu kalija u sebi, pa je pogodno za upotrebu tokom rasta plodova, pogotovo kod paradajza. Mlijeko sadrži i prirodni šećer laktozu koju ne mogu probaviti svi insekti, pa je pogodno i za zaštitu povrtnih kultura. Prilikom prskanja biljaka mlijekom, na njihovim listovima stvara se tanki sloj koji štiti biljke od gljivičnih oboljenja. Evo nekoliko načina na koje možemo koristiti mlijeko u vrtu. Mlijeko se može koristiti kao preventivna zaštita od plamenjače u paradajzu, krompiri, patliđanima, krastavcima i tikvicama. Ako ćemo praviti manju količinu rastvora, treba nam 10 decilitara, odnosno jedna mala čaša mlijeka na litar vode ili 1 litar mlijeka na 10 litara vode, uglavnom omjer mlijeka i vode treba da bude 1:10. Za zaštitu paradajza posebno možemo napraviti rastvor od mlijeka i joda. Za ovo nam je potrebno 2 decilitra mlijeka na 1 litar vode, odnosno 2 litra mlijeka na 10 litara vode, s tim da ćemo dodati i 5 do 15 kapi joda, s kojim ne treba previše pretjerivati jer ubrzava sazrijevanje plodova. Ovdje ću napomenuti da omjer mlijeka i vode treba da bude 1:5, s tim da ovaj omjer ne bi trebali smanjivati kada se radi o bilo kojoj vrsti biljke koju tretiramo po listovima. Mlijeko se može koristiti i kao preventivna zaštita protiv plamenjača i pepelnice, i to u kombinaciji sa soda bikarbonom. Za ovaj rastvor nam treba 1 decilitar mlijeka na 1 litar vode, odnosno 1 litar mlijeka na 10 litara vode i jedna manja, odnosno veća kašika soda bikarbone, zavisno koju količinu pravimo. Osim za preventivnu zaštitu krompira od plamenjače, ovaj rastvor će spriječiti i pojavu krompirove zlatice, jer njene larve ne mogu probaviti mlijeko. U ovaj rastvor ide 1 litar mlijeka na 5 litara vode uz jednu jušnu kašiku soda bikarbone. Mlijeko se može koristiti kao gnojivo za krastavce koje će ubrzati njihov rast. Dovoljno je da uspemo litar mlijeka na 2 litra vode i zalijemo ih svakih 14 dana. U ovom slučaju omjer može ići 1:2 zato što se radi o zalijevanju, a ne tretiranju po listovima. Također, mlijeko se može koristiti kao dezinfekcijsko sredstvo za ruke i alat u omjeru 1:1. Za ove namjene najbolje bi bilo koristiti domaće sirovo mlijeko iz jednostavnog razloga što se termičkom obradom gube mnogi hranjivi sastojci. Za ovaj video toliko, do sljedećeg, lijep pozdrav!